Rekao, šta ima kod tebe? Evo. Ja sam malo žute sa druge strane. Ali sad... Drage skijašiteljski jaši, drage kuprašanke i kuprašani, sinjanke i sinjani i svi ljubitelji skijanja i zimskih sportova. Posebno pozdravljam obitelj Bagarić, koja nam je kao pravi domaćin i ove godine omogućila da na Kuprez donesemo ono najvrednije što imamo i čuvamo, Sinjsku alku, gospodinom Darijom Komšićem. Pozdravljam gradonačelnika grada Sinja, gospodina Mira Bulja. Pozdravljam i sve članove Viteškog alka i na kraju pozdravljam predstavnike medija koji svjedoče ovogodišnje alce. Junačka srca naših skijalkara, nas Sinjana. I nesigurnosti, neka alka bude svima nama podsjetnik. Sve je spremno za početak prve trke treće sinjske ski alke. Neka otpočne prva trka treće sinjske ski alke. Na zapovjed vojvodo! Šepčeku jedan. Alkar Marko Vrca Uza, te ima 3 punkta. Slijedi ski Alkar Jerko Župić koji ima 3 punkta. Inače, prošlogodišnji slavodobitnik. Ski Alkar Jerko Župić u 2, te ukupno ima 5 punata. Slijedi ski alkar Mario Župić koji ima 4 punta.
Ski Alkar Mario Župić ima najveći broj punata. Očekujem tvoje zapovijedi. Dovedi mi Ski Alkara Marija Župića. Nek se postrojba postroji. Na zapovijed, Vojvodo. Vojvodo, doveo sam ti Marija Župića, Alkara koji ima najveći broj punata. Očekujem tvoju zapovijed. Dovedite mi kopnje slavo dobitnika. I evo ti barjak i ponesi ga. Padi nama, slavne naše čajuše, neka ti je svito! Hvala Vojvodu! Darove će slavodobitniku dati gospodin Miro Bulj, gradonačelnik grada Sinja i doktor Stipe Jukić u ime Piteškog alkarskog društva. Za uspomenu kao gradonačelnik grada Sinja na našem prijateljskom Kupresu dajem vam poklone i darove. Neka ti je svito! Hvala gradonačelnik! Miro!